Posljednjem dvoboju 26. kola HT prve lige Istra je pred 2400 gledatelja dočekala Hajduk. Sastav Igora Cvitanovića ušao je bez nekoliko važnih prvotimaca u ovaj susret. Nije bilo Ndija, Gomesa, Perića, Komšića i Rimana za Istru koja u proljetnom dijelu prvenstva nema ni jednu pobjedu. S druge strane, Hajduk bez poraza u proljetnom dijelu prvenstva također je imao nekoliko igrača van pogona. Nije bilo Svatoka zbog crvenog kartona, Vučur, Tudor, Palaversa i Teklić također nisu bili na raspolaganju treneru Orešćaninu. Već u drugoj minuti vidjeli smo prvu priliku u ovom dvoboju, zaprijetio je domaćin nakon ubačaja Franića, lopta je došla do Sanea, njegov udarac odlično brani Posavec. Iz prve prilike koju je stvorio Hajduk, gosti su poveli u 11. minuti. Nakon jedne dubinske lopte griješi Rodriguez, za loptu krade Žajro i mirno je sprema pored Čondrića u mrežu za vodstvo gostiju 1:0, 10. zgoditak Žajra u prvenstvu. U 13. minuti još jedna krađa lopte, bio je to Caktaš koji pronalazi Tahiraja, no njegov udarac ide u sredinu gola, brani to lako Čondrić. U 32. prijete još jednom domaćini, nakon ubačaja iz kuta, pucao glavom Rodriguez, ali pored gola. Dvije minute kasnije domaći traže 11-terac nakon pada Majkona u kaznenom prostoru, ali sudac Kučković pustio da se igra dalje. U 39. opet prijeti Istra, prošao je Pavić, gurnuo Majkonu, njegovu povratnu loptu ipak uspijeva izbiti Posavec. Za Hajduk bio je rezultat s kojim se otišlo na poluvrijeme. Na početku drugog dijela gledali smo 15 minuta vrlo opreznu igru, a nakon toga u 63. minuti, nakon jedne visoke lopte, ona ulazi u kazneni prostor i pogađa u ruku Rodrigueza. Sudac Vučković pokazuje na bijelu točku. 11-terac je izveo Caktaš, Čondrić pročitao stranu i uspio obraniti. U 74. Caktaš i Đurčo stvorili su priliku za Žradija, njegov udarac lijevom odlazi pored gola. Četiri minute kasnije još jedna velika prilika za Hajduk. Caktaš je započeo akciju, ubačaj Đurča, ide prema Žajru koji je sam pred golom. Lopta nezgodno odskače, a Brazilac je šalje preko gola. U 81. nova velika šansa za Hajduk. Nejašmić je ukrao loptu i krenuo sam prema Čondriću, no vratar Istre odlično brani pokušaj veznjaka Hajduka. Lopta pogađa vratnicu i nakon toga se izbija u aut. U 89. Hajduk je riješio utakmicu nakon bijega Đurča. Franić ga ruši na rubu kaznenog prostora. Sudac Vučković daje mu izravni crveni karton. Slobodni udarac krenuli su izvesti Đurčo i Bradarić. Nakon prve nedoumice ipak je to odlučio izvesti Mađar i odlično pogodio mrežu za 2:0. U posljednjim trenucima dvoboja još jednom pokušao Žradi, to je zaustavio Čondrić.
Hajduk nastavlja svoj niz pozitivnih rezultata u proljetnom dijelu prvenstva i dalje bez poraza i sa ova 3 boda izjednačio se s Osijekom na 43. U sljedećem tjednu dobit će se puno odgovora na pitanje gdje će tko završiti ove sezone, jer Hajduk u sljedećem tjednu kod kuće dočekuje Dinamo i Osijek. Istra sa druge strane također ima 2 iznimno važna dvoboja protiv Rudeša i Slaven Belupa. Prije svega moram reći da je pobijedila bolja momčad, to je prvo i osnovno. Bez daljnjega Hajduk je bio bolji i zasluženo je pobjedio. No međutim mi uvijek, evo već ova 3 kola koliko sam ja ovdje, primamo iz prve šanse protivnika, primamo gol. Danas smo naletili na Hajduka koji je bolji od nas. Mi smo imali u početku onu prvu šansu u prvoj minuti, u drugoj ne znam točno koja je bila, poslije toga je Hajduk preuzeo konce i bio je bolji. Pa ono što smo najavljivali, mislim da se to je vidjelo na terenu. Čestitao bih naravno svojim momcima na jednoj onako baš čvrstoj karakternoj pobjedi vis-a-vis toga zato što smo morali do zadnjih minuta u biti napeti, jednostavno tražiti taj drugi gol koji smo konačno zabili. Kažem, nije jednostavno nakon penala onako iskontrolirati utakmicu, to mi je onako jedan light motiv cijele utakmice. Znači zadnjih pola sata je bilo baš dobro i to baš poslije promašenog penala. Tako da ćemo iz toga sigurno vući neke pozitivne stvari.